Neka pristupi sestra koja se posvećuje Bogu po doživotnim zavjetima. Sestra Sunčica Bunić. Zvao si me, Gospodine, evo me. Draga sestra, što tražiš od Gospodina i njegove crkve? Želim se zauvijek posvetiti Gospodinu na službu crkvi kao klanjateljica krvi Kristove. Draga sestra Sunčice, neka vam Gospodin, kojemu ste se danas doživotno zavjetovali, bude hrana, snaga i pouzdan vodič na vašem životnom putu, kako biste uz njegovu pomoć na kraju stigli tamo gdje je On, da se tako na vama i na svakome od nas ispuni njegovo obećanje, gdje sam ja, ondje će biti i moj služitelj. S tom željom od srca vam čestitam polaganje vaših doživotnih zavjeta i obećavam vam molitvenim slovima. Amen. U krštenju si preporođena krvlju Kristovom. Hoćeš li se sada potpuno i zauvijek posvetiti nastupanju Krista u klanjanju Otcu i služenju drugima i iz ljubavi u zajedničkome životu? Hoću. Hoćeš li nasljedovati djevičanskoga, siromašnoga i poslušnoga Krista u ovoj apostolskoj zajednici klanjateljica krvi Kristove? Hoću. Hoćeš li se zavjetima obvezati da ćeš živjeti po konstitucijama ove redovničke obitelji klanjateljica krvi Kristove, u kojoj ćeš naći ostvarenje Evanđelja prema karizmi Svete Marije i Matijas? Hoću. Hoćeš li dijeliti životno poslanje ove zajednice u crkvi, da bi milosrdna Božja ljubav postala očita po osloboditeljskoj prisutnosti? Hoću. Neka ti Otac nebesni ulije žarku ljubav prema raspetoma Kristu, koja je prožimala Svetu Mariju de Matijas, i neka te učini studinicom slave svetih. Živjeti kao klanjateljica krvi Kristove traži od nas puno ljubavi i vjere. Da bismo to mogli živjeti, neprestano trebamo upirati svoje oči prema Gospodinu i tražiti snagu od njega. Sestra Sunčica će sada prostrijeti se kod oltara pred Gospodinom, moleći njegovu pomoć kako bi mogla živjeti po Evanđelju i zavjetima koje će položiti. Prostiranje je znak potpunog povjerenja u Gospodina i njegovo vodstvo. Pratimo našu sestru svojom molitvom i zazivajmo pomoć svih svetih za nju i molit ćemo stojeći. Da se po predanju i apostolatu tebi posvećenih osoba dostojiš crkvi plodni život udijeli. Pouzdavajući se i nalazeći svoju sigurnost u Bogu koji je ljubav, koji je svoj pogled svrnuo na mene slavu, koji me nosio i bio svjetlo u mojim traženjima, koji svojom čežnjom obavija moju čežnju, koji se u danima gladi saginjao nadamno i davao mi jesti i bio mi sklonište od pljuska i žege. Želim mu darovati sve dane mojega života. Vodio me putem u koji je snažno i nježno otisnuo znak svoga križa. Darovao mi na tom putu iskustvo velikih tuga i velikih radosti, te me u njima nikada nije ostavljao sam. Svi su izvori moji u njemu. S pouzdanjem u moć Isusove krvi, sve naše nade i cijene našega spasenja, te zagovor presvete Djevice Marije i žene Novog Saveza, slijedeći primjer Svete Marije de Matijas, duboko zahvalna Bogu za dar života i poziva biti klanjateljica krvi Kristove, ja, sestra Sunčica, u vašoj nazočnosti regionalne poglavarice, zavjetujem Bogu zauvijek čistoću, siromaštvo i poslušnost prema konstitucijama klanjateljica krvi Kristove.
Neka Gospodin svojim duhom usavrši ovaj savez i zapečati ga svojom krvlju. Amen. Bože, začetniče i čuvaru svete odluke, dolično je da te dužnim pohvalama stavim. Ti si po svojoj riječi u svetome s neiskazanom ljubavlju stvorio ljudsku obitelj. S ljubavlju si je dionicom svoga božanstva učinio. Na svoju si je sliku sazdao vječnim i životom uresio, kao završnicu obogatio. Gospodine Oče sveti, milosrdno upravljaj korake njezine i dobrostvuje dan na put, a kada se jednom nađe pred sudištem Svevišnjega kralja, neka suđava je i ne uspravi riječ, već zaručnikom neka začuje glas koje je milo zove na nebesku slavu. O Kristu Gospodinu našem. Amen. Bože, stvoritelju svih stvari, izlij obilan blagoslov na ovaj prsten simbol neraskidive vjernosti. Daj da ovoj svijesti koja će ga nositi bude poticaj na sve veću ljubav i vjernost. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Primi Hriste, zaručniče vječnoga kralja, čuvaj netaknutu vjernost svome zaručniku da zaslužiš biti uvedena na svadbu vječne radosti. Amen. Sestra Sunčica je po polaganju doživotnog zaključka postala punopravna članica zajednice klanjateljica krvi Hristove. Stoga će joj poglavarica sestra Ana Marija Antolović riječima i poruce mira izraziti zajedništvo i prihvaćanje u ime svih sestara. Sestra Sunčica, u ime zajednice klanjateljica krvi Hristove, želim ti dobrodošlicu u našu veliku obitelj i želim ti izraziti naše prihvaćanje i radost i reći da si od sad zauvijek članica naše obitelji. Po primjeru naše svete utemeljiteljice, nasljedu Isusa, darujući svoj život Bogu i bližnjemu i budi svaki dan radosni svjedok njegove milosrdne ljubavi. Dobro nam došli.
čestitati našoj sestri Sunčici što je povjerovala i odgovorila na Božji poziv i svoj život stavila njemu na raspolaganje. Čestitam ti na odlučnosti i hrabrosti. Molimo za tebe i želimo da uvijek oko sebe širiš radost i životom svjedočiš ono što si stavila u svoje moto, da su svi tvoji izvori u Bogu. Danas smo bili svjedoci jednog divnog događaja kada smo ispratili našu dragu Sunčicu. Pa stoga evo, naša draga Sunčice, ova cijela zajednica silno je ponosna na tebe, silno te volimo, a ti si to i osjetila sve ove dane. Uvijek si nam dobrodošla i uvijek nas se sjeti u svojim molitvama. Mi smo, dragom Bogu, zahvalni na sve. Ovako mislim se sada preponoviti na ti neko vrijeme zaboravиш kad se zaređeno da se sjeti one godine kad se zavjetala se reći. Ištemo tvoj blagoslov za njezinu obitelj, oca, brata, svu rodbinu. Ispuni ih svim potrebnim milostima. Ištemo tvoj blagoslov i za jelo koje ćemo blagovati na tvoj darežljivosti, za osobe koje su ga pripremale. Molimo i za one koji trpe nestašicu i hrane i pića. I molimo tvoj blagoslov za ovo naše zajedničko druženje. Ti se u svemu tome proslavi po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Blagoslov Boga Svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na nas i ostao s nama. Amen. Dobar tek ustas, Bog blagoslovi i blagoslovljena krv Hristova. Života
i ne možeš Bona da ne voliš srda. Najveća tragedija kad sam ja Zagorka. Znači, niti znam istrijanski, niti bosanski, ali dobro nam ide. Ajde, hajmo. Koju ćemo? Nek leči Mate više kovač, ruke gore, ajde. Dobro, sad smo BiH zahvatili, ali nemamo iz Hercegovine, gangu neku. Ja zapjevah ispod borovine, čuj me majko, nećeš do godine. I selimo se u Dalmaciju, pa kaže, falile se kaštelanke, da su više nesviđanke, ali sve ti buje, neće ni da čuje, ajme šaču mu ja. Kaj su rekli jezuiti, joj mene joj, da se kveši mora iti, joj mene, joj, mene joj, črleni je lajbek moj, joj mene joj, črleni je lajbek moj. Pa kaže, kaj su rekle opatice, joj mene joj, da su žene sve svetice, joj mene, joj, mene joj, črleni je lajbek moj, joj mene joj, črleni je lajbek moj. Živali! Ja ne znam, hoću ja ovo uspjeti. Moram se potruditi. Kje kao pitka. To je naša Sa neba sišao si, da pokažeš put na križu ti.